svima i hvala vam na dolasku unatoč ovakvom hladnom i kišnom vremenu. U ovom zanimljivom večerašnjem predavanju nazvanom Arheološka baština antičke i kasnoantičke Tarsatike Riječkog starog grada, Ranko Starac, arheolog, kustos arheološkog odjela Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog Primorja, povest će nas u šetnju starim gradom, povijesnom jezgrom Rijeke, kasnoantičkom Tarsatikom i predstaviti recentna arheološka istraživanja na trgu Pulvele Crikve, Pavlinskom i Koblerovom trgu. Izvolite, Ranko. Vrlo kratko. Antička i kasnoantička Tarsatika smještena je na mjestu današnjega središta grada Rijeke, ono što mi kolokvijalno u Rijeci zovemo Riječkim starim gradom, i praktički unutar zidina koje su podignute u razdoblju 4. do početka 5. stoljeća nakon Krista, unutar zidina koje vidite i ovdje na ovoj grafici koja je iz 17. stoljeća, još uvijek Rijeka, odnosno grad Rijeka koji je puni naziv Rijeka Svetog Vida, nije izašla iz tih kasnoantičkih u srednjem vijeku samo krpanih i obnovljenih bedema, osim ovdje na ovoj zapadnoj strani gdje se ističe naravno u 16. stoljeću izgrađen bastion Svetog Jeronima koji se danas nalazi ispod trga 128. brigade, praktički u čitavoj njegovoj širini, znači preko Korza. Sve drugo je neizgrađeno i u osnovi zapravo cijela priča se svodi na taj jedan raster neobičnog oblika za koji su raniji talijanski autori razmišljali da zapravo potječe od jednog klasičnog koncepta rimskog vojnog logora. Međutim, to je samo djelomično točno. Naime, ove crvene obilježene linije predstavljaju ugrubo rečeno perimetar zidina, potvrđenih zidina kasnoantičke Tarsatike. Naime, kopalo se na više mjesta, to sad neću o tome govoriti, gdje su potvrđeni ostaci toga bedemskog opasača. On ima dvostruku liniju, znači to nije jedan zid, to je sustav koji se sastoji od dva paralelna zida koja imaju između prazan prostor, tako da taj zapravo sustav je bio vrlo teško osvojiv. Zašto tako? Zato što je grad smješten praktički na ravnici, na ušću riječine, uz plažu Žal. Plaža je današnja ulica Korzo, taj njezin zavijeni oblik u blagom luku zapravo je linija nekadašnjega morskoga žala uz kojega su se dizale te zidine, tako da gledano sa mora naša brižna Tarsatika je zapravo doimala se, taj položaj bio vrlo lijep i atraktivan, izgledala je recimo kao što danas gledate Dioklecijanovu palaču u Splitu, zamislite da nema palmi i da nema rive. Znači, Dioklecijanova obalna fronta je bila na samome moru. I ovaj kvadratić unutra u sredini, to je položaj rimskog vojnog zapovjedništva, odnosno kasnoantičkog zapovjedništva, građenog od kraja 3. stoljeća, koji je bio u funkciji kroz čitavo 4. stoljeće, i koji je u međuvremenu, koliko je bilo moguće, arheološki istražen i zapravo se potvrdilo da je Tarsatika u tom razdoblju od polovice 3. stoljeća do praktički raspada rimske države, odnosno zapadnog carstva, bila ključni vojno-opskrbni i logistički centar koji je zapravo opsluživao tu liniju, obrambenu liniju, dugačku 135 km, koju mi zovemo Limesom. Zapravo to je sustav takozvane alpske klauzure ili claustra Alpium Iuliarium, koji ima sistem tih bedama, zatvarača, zidina, kula, osmatračnica koji idu od Rijeke pa u tom jednom nizu do Vrhnike ispred Ljubljane u Ljubljanskom barju. Znači, Tarsatika je bila opskrbni vojni centar, luka, koji je uvozio materijal i sve što ću vam kasnije na brzinu pokazati zapravo svjedoči o toj uvoznom kategoriji, odnosno materijalu građe koje potječe iz praktički širih drugih dijelova rimske države. Evo, to je malo detaljniji pogled na strukturu kasnoantičke Tarsatike, kvadratić u sredini principi. Ovdje vidite dijelove zidina, vidite tamo kompleks ispod Duoma, odnosno crkve Uznesenja Marijina i Kosog tornja, sustav antičkih i kasnoantičkih termi, odnosno gradskog kupališta, nad kojima i uz koje je nikla velika trobrodna velebna bazilika, ranokršćanska bazilika iz 5. stoljeća, koju ću kasnije nešto više reći, koja je bila zapravo
površinom veća od današnje crkve Uznesenja Marijina i tako brojni sitni dijelovi arhitekture koji su se u međuvremenu otkrili posljednjih recimo 15-ak godina. Naravno, za nalaze iz centra Rijeke znamo od ranije. Ovdje ću samo spomenuti recimo materijalnih predmeta koje imamo danas još u muzeju, kao recimo primjer ovoga vrča iz fundusa, nažalost, opustošenog muzeja Čirika, odnosno Gradskog muzeja u Rijeci, čija je materijal i fundus uglavnom raspršen i nestao u vihoru Drugog svjetskog rata, slično kao i njegov pandan na druge strane Riječine, muzej Hrvatskog primorja na Sušaku, koji je bio upravo u zgradi Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku i koji je, nažalost, također bio velikim dijelom opljačkan i opustošen. Ostali su tek neki predmeti koji nisu bili zanimljivi ili koji jednostavno nisu mogli ponijeti sa sobom, kao što je ovaj dosta neugledan, ali vrlo važan nadgrobni spomenik koji potječe iz riječkog starog grada, u kojoj se spominje taj notarije Vetidijan iz jedne ugledne obitelji sjeverno-italskog, odnosno akvilijskog porijekla iz 1. stoljeća nakon Krista, koji je bio gradski duumvir i augustalni svećenik, što znači čovjek koji je bio, da tako kažem, onaj koji je promicao kult carske veličine i kult cara kao božanstva, znači jedna vrlo važna figura u životu grada, naravno porijeklom iz sjeverne Italije, odnosno Italik vrlo vjerojatno. Naravno, tu mi u muzeju imamo gomilu predmeta, kao što je recimo posuđe, ulomci, keramike i tako dalje. Lijevo, ovo su predmeti iz nekropole, jedne od riječkih nekropola, odnosno grobalja iz antičkog razdoblja, a to je groblje, odnosno nekropola na području uz Čotinu ulicu. Glavnina te površine je istraživana prije Drugog svjetskog rata prilikom izgradnje, odnosno kopanja temelja za izgradnju riječkog nebodera. To su nalazi koji se vode kao Piazza Regina Elena, tako se tada taj trg kojeg zovemo Jadranski danas tada zvao. I naravno ti grobovi se protežu preko Čotine ulice koja je zapravo trasa Rimske državne ceste. I na drugu stranu uz Barčićevu ulicu na područje oko današnje zgrade Teatra Fenice, pa još čak iza skroz do usjeka željezničke pruge, tamo negdje do crkve, iza crkve Kapucinske, s time da u jednom dijelu te nekropole je u 5. odnosno 6. stoljeću izgrađena crkvica Svetog Andrije Apostola, uz koju je bilo i ranokršćansko groblje sa jednim poznatim mozaikom. Naravno, od ranije već neke fragmente vrlo oskudne, Rijeka nije Zadar, Rijeka nije Pula, nije Poreč, Rijeka je mali municipi, znači gradić, vrlo ugodan za život, skromnih dimenzija, nekih 400 puta 200 metara površine, znači to vam je veličina danas jednoga maloga naselja, ali kažem, skromni su ti nalazi zato što je urbanizam vječno bio uvijek na istome mjestu i reciklirao te stvari. Poznati mali žrtvenik kućni posvećen Liburskoj božici Santoniji, koji zapravo ovaj naš prostor do Riječine uključuje u taj sjeverozapadni kut područja stare Liburnije, odnosno Liburskog etničkog prostora. I ti žrtvenici od kojih glavnina potječe zapravo iz samog kuta istočne Istre, odnosno zapravo Liburnije, a to je područje oko Boljuna, Labina i Plomina. Tarsatika se uključuje u taj korpus i tamo desno prvi nalazi, zapravo ozbiljniji nalazi mozaikom dekoriranih podnica u Riječkom starom gradu na području uz Užarsku ulicu. To je ulica dio Užarska 22-24. Danas su ti mozaici prezentirani, preseljeni na drugu lokaciju i može se po njima hodati, da tako kažem, možete ih vidjeti u interijeru, odnosno u partelu Užarske 26, odnosno zgrade konzervatorskog odjela Ministarstva kulture, i to je jedini za sada prezentiran fragment antičke hodne površine u našemu gradu.
naravno iz prvog do početka drugog stoljeća, govorimo o tom razdoblju. Naravno, rijeka ima tu sudbinu mijenjanja vlasti i tako dalje. Ova jadna glava, obrijana, sva izlizana, je upravo glava očito portret ili nekog visokog vojnog zapovjednika ili samoga cara iz riječkog starog grada, također iz kasno antičkog razdoblja. Desno je jedan dio popisa predmeta koji su 40. godine prije Drugog svjetskog rata već otišli u Kodroipo i zatim dalje u Rim, koji potječu antičke građe, znači antički materijal, predmeti iz antičke Tarsatike koji su završili u Italiji, jer bio je strah od napada Kraljevine Jugoslavije na Italiju, rijeka je bila dio Italije i građa je povučena u dubinu talijanskog teritorija i više nikad nije vraćena. Naravno, u međuvremenu naše znanje o antičkoj rijeci se širi na okolna područja, pa tako, zahvaljujući privatnim nalaznicima i tako dalje, imamo nalaze iz drugih dijelova grada ili prigrada, recimo ova mala figurina brončana koja prikazuje rimsku vučicu, Lupu Romanu, vrlo rijedak prikaz u Hrvatskoj, postoje samo 3 i to ne u ovom materijalu nego u kamenim reljefima i to iz područja Dalmacije. Ona je očito dio, otkinuti komad neke veće cjeline. Ukras neke veće cjeline o kojem predmetu je riječ, to možemo samo nagađati. Uglavnom, ona je nađena nedaleko osnovne škole Gornja Vežica u jednoj ogradi blizu onoga autoservisa od Renaulta. Naravno, i područje Sušaka također ima nalaze. Ovo lijevo je jedna originalna fotografija u današnjoj Strossmayerovoj ulici, upravo na mjestu Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku. Kopali su se ostaci kod izgradnje Hrvatskog kulturnog doma, kasno antičke nekropole, grobovi u amforama, siromašni grobovi, pa tako i ova vretenasta amfora desno potječe s tog lokaliteta, a ove velike cilindrične amfore koje su ogromnih dimenzija, poput avionskih bombi, afričke produkcije 4. stoljeća, u njima se nalaze ukopani u tijelo amfore koja se razbije na pola, obično male djece ili siromašnih stanovnika. Naravno, o principiju neću sada govoriti zato što nemamo vremena. Princip je jedna tema koja je već, ajmo reći tako kažem, prožvakana. Vrlo zanimljiv problem. Naravno da je jasno da je riječ o kasnoantičkom sklopu građevina, znači imate tu zgradu koja podsjeća oblikom na jedan hram u kojoj je sjedio princeps, odnosno vojni zapovjednik čitave regije, a okolo su skladišta, pomoćni prostori, riznice, oružarne i tako dalje, sa jednim atrijem koji izgleda poput foruma, tako da taj prostor zapravo na neki način, koji se nalazi doslovno u centru, u srcu grada, kako god je moguće da je izgrađen u kasnoj antici, ipak po svom položaju, a nalazi se na sjecištu Karda i Decumana, znači one Arco Romano, ona stara vrata su zapravo ulaz u taj vojno-zapovjedni dio, a nalazi se točno preko puta ulaza, preko današnjeg Koblerovog trga, ulaza s morske strane, tako da je vrlo vjerojatno da je na tom mjestu zapravo i u ranoj antici bio nekakav gradski trg, odnosno forum. Naravno, nalazima iz principija, to je jedna duga priča, ovo je recimo primjer tipični za vojnu nošnju, to je jedna lukovičasta fibula, kasno antička, zatim stilus, pisaljka za pisanje i tako dalje, jako puno predmeta. Mi imamo u muzeju na stotine ovakvih krhotina, najviše keramike i amfora, odnosno stolnog posuđa i amfora koja mahom potječe s područja Bliskog istoka i Sjeverne Afrike, znači ništa nije proizvedeno kod nas, sve je to uvoz i opskrba robom, najviše jeftinim maslinovim uljem i žitaricama iz područja Sjeverne Afrike i vjerojatno posredno Južne Italije. Naravno, ove recimo 3 dolje lucerne, uljanice, imaju ranokršćanske motive. One su nađene još 914. godine kod izgradnje današnje zgrade gradske uprave na Korzu, znači tamo gdje je gradska vijećnica. Prilikom izgradnje te zgrade, koja je bila, upravo namjena je bila rimska banka, odnosno štedionica, bilo je arheološko iskopavanje koje baš nisu vodili arheolozi, ali inženjer Komadini koji je vodio te radove bio vrlo savjestan, u vrlo neteškim uvjetima, to ću kasnije vidjeti. U Rijeci je problem blato, fonja,
podvodni glinasti materijal, sediment u koji nikad nije suh i gdje ne možete očekivati kopanje sa metlicom i bijelim rukavicama. Znači, isključivo ste i cijelo vrijeme ste praktički u dreku do nosa i svega toga je vrlo teško zapravo suvislo izvlačiti nekakve nalaze i stvoriti nekakve znanstveno utemeljene zaključke. Naravno, ovaj zid koji se svi stari, pretpostavljam, sjećate, a i ja, ova fotografija iz 50-ih, vidite park ispred škole Nikola Tesla, tek su posađena stabla. Ovaj zid je upravo tada, netom prije toga, bio konzerviran. Ovaj dio gradskog zida koji je uklonjen i danas naravno nestao, iza crkve, iza Duoma, je zapravo pripada renesansnom razdoblju, odnosno razdoblju visokoga, odnosno kraja srednjega vijeka, negdje iz prilaza u 16. stoljeća, vrlo vjerojatno 16. stoljeće nakon ovih mletačkih napada na Rijeku je čitav sustav gradskih zidina bio u Rijeci obnavljan. Ova fotografija mi je draga jer pokazuje onaj sklop, vidite, zgrada koje više nijedna ne postoji, gdje je sad ona banka i oni užasi. Pogledajte da ništa nije bilo srušeno, sve je bilo čitavo, a onda je u 50. i 60. godinama sve porušeno. Naravno, građevinski radovi u Rijeci i dan danas, evo vidite početak toga, jadni ostatak toga zida i onda ovo je novi kompleks, nove zgrade, preko prostora parkirališta. Evo kad sam prije govorio, iskop dijela gradskog zida, ispod kavane 2 lava, na korzu, jednog od ta 2 paralelna poteza bedema. Vidite koliko je taj zid, jedan od ta 2 zida paralelna, širok i moćan. Tu vidite ove radnike koji uživaju kopajući u blatu. Naravno, velika senzacija bile su otkrića termi ispod zgrade nekadašnje prodavaonice Jugotona, koja je sada ispražnjena. Pokazalo se istraživanje da ove stupiće i ova arhitektura koju vidite pripada razdoblju druge faze silnog povećanja termalnog sklopa. Zašto? Jer je došlo jako puno vojnika, trgovaca, novih ljudi. Tarsatika u razdoblju od 3. do 5. stoljeća je grad koji je naglo procvao i doživio zapravo svoj zenit. Ovdje vidite taj dio zida kasnoantičkih termi i danas, ako netko ne zna, u dvorištu Guvernerove palače gore imate komad ovoga zida. Ovdje, to je jedan zanimljiv način prezentacije antičke arhitekture, tako da se zid digao sa dizalicom i prenio u dvorište Guvernerove palače i tako je taj jedan fragment ostao sačuvan, sve drugo je zatrpano. Naravno, termalni sklopovi su isti ti u nastavku otkriveni tijekom najnovijih istraživanja na trgu Pul Vele Crikve i na pristupnim ulicama, što je jedan užasan bio posao, jer u međuvremenu nikla je gomila novih infrastrukturnih kanala, cjevovoda, struje, plina, telefonije, kablova svih mogućih vrsta, starih instalacija, novih instalacija, tako da je zapravo ovdje bilo vrlo zahtjevno za istraživanje i eto, to vrijeme kada se istraživalo na području kršćanske bazilike iz 5. stoljeća, ovdje vidite zapravo pročelje današnje crkve, kosi toranj, i ovdje vidite prostor, ovo sve ovdje zapravo je prostor te bazilike, znači crkva današnja je pomaknuta više prema istoku. Moguće da ovo i nije dio crkve, nego dio vestibula, odnosno crkvenog predvorja, koji ide prema nečemu što zovemo biskupija, ali zgrada biskupija, ali za koju još ne znamo, jer se vrlo vjerojatno zapravo s obzirom na ovakvu kvalitetu nalaza može očekivati da je, i to po nekim kasnim izvorima možemo slutiti, da je Tarsatika bila i sjedište jedne ranokršćanske biskupije. Naravno, opet spominjam vodu, blato, pa onda ovaj sarkofag koji danas možete vidjeti upravo u ovom obliku, zatvoren hermetički ispred lapidarija u dvorištu Guvernerove palače, odnosno našeg muzeja i kockice. Očekivalo se, bilo je veliko veselje, sarkofag nije uopće ukrašen, on je obična kamena grota sa ovim klasičnim poklopcem na 2 vode s ovim ugaonim akroterijima koji imitiraju krov rimske kuće. Bio je zaliven sa
mortom i dodatno pojačan sa željeznim klampama koje su bile olivene u olovo. I sad, evo, sarkofag je stigao kod nas, znači on se nije otvarao tamo u starom gradu, jer bi to bilo prilično nemoguće provesti iz sigurnosnih razloga, nego se otvarao ovdje na licu mjesta u sigurnom okruženju dvorišta muzeja i onda kad se to otvorilo i štrkla voda imate ovakav ružan užas u kojem imate blato, u kojem plivaju potamnjele čokoladne boje koščice jednoga djeteta i to filtriranjem te vode i kroz cjediljku, osim živih pijavica, slatkovodnih pijavica, to moram naglasiti, i sadržaja toga jadnoga skeleta, jednoga djeteta, na jedini nalazi jedna vrlo mala zlatna karičica, znači imao je jednu karičicu na uhu. Zašto u takvom sarkofagu dijete? Da li je to izvoran ukop? Da li je netko kasnije to otvarao pa ponovo plombirao? O čemu se zapravo radi, to ostaje misterij. Očekujte nekog biskupa ili nekog investitora u tu gradnju, međutim to se u ovom slučaju nije dogodilo. Naravno, raskošni podni mozaiki ispod crkva Uznesenja Marijina i trga cijeloga Pulvele crikve su zapravo, ono su prvi fragmenti koji su se vidjeli još ranije kod kopanja kanala, da bi se onda u cjelini kod kopanja otkrile velike površine fantastičnih i dobro zapravo sačuvanih podnih mozaika, koji su, kako bi rekao, oni jesu deformirani, raspucani, međutim nisu oštećeni strukturno. Znači, podloga na kojem je rađen taj estrik od maltera je vrlo kvalitetan, a oni su deformirani iz razloga što je kao prvo kosi toran čitavom svojom težinom jednim dijelom stoji doslovno na podu. Znači, nema temelja, on stoji na podnici interijera antičke, odnosno kasno antičke prostorije i normalno da je došlo do slijeganja terena koje pojačava stari tok potoka Lešnjak koji izvire ispod stepenica ulaza u današnju školu Nikola Tesla i taj potok Lešnjak je izvorno tekao kod Kosog tornja ispred crkve Duomo, kraj rimskih termi, naravno jer su ga Rimljani koristili za bazene, za grijanje, za vodu i za hladnu i toplu vodu i tamo onda je ulazio u more, na mjestu današnjeg mrtvog kanala. Danas je taj potok skrenut izgradnjom podzemne garaže, ali i ta podvodna erozija je učinila svoje. Inače, antička hodna površina, odnosno ranokršćanska hodna površina, znači iz 5. stoljeća, vam je negdje između 70 i 90 cm od današnje površine. Znači, to je sav taj sloj koji se istaložio u posljednjih 1500 godina. Naravno, nemam vremena sada govoriti o motivima, ukrasima toga saga, ajmo to reći, tog jednog čilima, bi rekli, na istoku, koji je naravno inspiriran i umjetnost tepiha, odnosno čilima, je na neki način isto to, samo je ovo u trajnom materijalu i ono što imaju današnje ili srednjovjekovne i današnje mošeje, džamije, zapravo je ista stvar. Zapravo vi hodate po obogotvorenom svetom podu, to nije običan pod, to je pod koji je prepun simbolike. Znači tu su sve moguće vrste trokuta križeva, malteških križeva, Salamonovih križeva, učvorenih križeva, pletenica u 3 boje uvijek. Preplet simbolizira, kao i u srednjovjekovnoj umjetnosti, vječnost, znači ono što spaja živo i neživo, svijet svjetla i svijet tame, znači to je jedno neprekinuto kretanje koje nema početka i nema kraja. Znači vi kad ulazite u crkvu zapravo ulazite u jedan sveti prostor, već čim ste kročili u njega. Naravno ti motivi su fantastični, ne tako da u detaljima oni su iznimno zanimljivi. Evo recimo ispred samog ulaza u crkvu, tako da ispod ovih silnih cijevi, betonskih temelja, infrastrukture i slično, kad neko pita zašto nisu prezentirani, pa problem je prvo bi trebalo 90% postojećih instalacija naravno izmjestiti, što niko u nikakvom projektu nije planirao. Naravno, vrlo važno je i nažalost opet jedna nesretna sudbina da onaj koji je finansirao cijelu priču nam nije ostao sačuvan. On je ovdje sačuvan, radi se o 2 osobe. Konkretno, na jednom natpisnom polju imamo gore ime osobe koja završava sa Nius i onda ide dalje
drugo ime koje završava na Arius, ovo tu je C, U, pa tu još stane slovo M, znači sa, odnosno cum, suis, znači sa, cum suis fecerunt, fe, što znači da je netko ili neka sa nekim dale su učiniti, izgraditi koliko? 50 pd stopa 500, 600, 700, 820. 820 kvadratnih rimskih stopa je golema površina i to doista odgovara gotovo cijelom ovom ansadu vestibula, odnosno predvorja ranokršćanske bazilike koja je bila trogrudna crkva. Znači, nažalost, kažem, nedostaje nam prvi gornji red i sredina ova druga dva reda da bi znali točno, ali u svakom slučaju ne radi se o episkopu. Znači, to vrlo vjerojatno nema traga, možda je ono SCO, da nije, ali nema, nije episkopo i tako dalje, fali. Znači, radi se najvjerojatnije o nekom imenu i još nekom koji je zajednički sud, znači zajedno su učinili taj veliki građevinski poduhvat. O kome se radi, nažalost, to možda nećemo nikada saznati. Naravno, umjesto cjelovite prezentacije imali smo svojedobno rimske dane koji, nažalost, više se ne realiziraju, koji su bili vrlo uspješni, pa smo onda na jedan jeftin način, koji niko se ne sjeti u gradu Rijeci, zapravo se tiska print se stavi na asfalt u mjerilu u stvarnoj veličini 1:1, u stvarnim dimenzijama i zapravo vi hodate po printu koji je folija koja se može prati, koja je otporna na kišu, preko koje se može čak i voziti i koja se nakon recimo ljeta, boljeg doba godine sušnjeg, se može skinuti i na novo ponovo. Znači trošak koji košta nekoliko tisuća kuna je vrlo jednostavan i može se uz odgovarajuće nekakve instalacije zapravo može se prezentirati. Naravno, materijal koji popratan je u sve to skupa je vrlo zanimljiv i vrlo bogat. Kažem, ovo lijevo je komad, jedini preostali komad kasnoantičkog mozaika iz crkve Svete Andrije na Andrejščici uz Barčićevu ulicu. Onaj drugi veći komad na kojem se spominje Udova Agape koja je dala podignuti 300 kvadratnih stopa mozaika, taj komad je nestao iz Rijeke. Ostao nam je samo ovaj komadić koji je bio, ovako je formiran i predstavljen u muzeju Čili, koji taj komad ostao do danas kod nas. A ovo desno je jedna tipična ranokršćanska, odnosno kasnoantička uljanica, keramička svjetiljka sa tim motivima koji su tipični za radionice na području današnjega Tunisa, odnosno Sjeverne Afrike, odakle stiže 90% uvoznog materijala na područje kasnoantičke Rijeke. Međuvremenu znate da se kopalo na Koblerovom trgu, još gora situacija, s jedne strane mnoštvo temeljnih struktura novovjekovnih kuća, kasno srednjovjekovnih novovjekovnih kuća, koje samo pokazuje da trg prije nije bio trg, odnosno bio je puno manji, stari naziv trga je Piazza delle Erbe, na kojem je bila lijepa zelena cvjetna tržnica nekada, a drugi dio zapravo je podvodan koji ide tamo prema rodnoj kući Korzo, jer tamo je zapravo jedan vrlo jaki izvor vode koji je očito bio tekao i u antičko doba i kroz vrata, kroz ulaz prema Korzu je tekao van u more. Međutim, i ovdje zapravo, već sam prešao na Pavlinski trg, samo da kažem, na Koblerovom trgu su pronađeni skromni, mali tragovi arhitekture, imate i nalazi, ali oni pripadaju razdoblju 1. i 2. stoljeća nakon Krista i zapravo, recimo, numizmatički nalazi, kovanice i slično, keramika, staklo, ukazuju da je taj dio grada nije bio trg, nego je bio normalno prekriven sa objektima, zgradama, kućama iz razdoblja klasične antike. Pavlinski trg, također ista stvar. Primjećujete ovu tamnu, crnu, gotovo crnu boju. Zemlja je boje asfalta. Znači, to je toliko kontaminirano sa paljevinom da je to strašno. Masna, crna zemlja. I tragovi, vrlo skromni tragovi arhitekture iz kasne antike, međutim, i taj trg, zapravo danas prazni prostor u antici nije bio prazan, nego je bio napunjen sa objektima.
i naravno nalazima koji zapravo svjedoče o životu grada u kasnoj antici, zapravo kada već puno tih naselja zamire, ovaj dio grada, kogod ta arhitektura bila skromna i vrlo je plitko ispod današnje hodne površine, ispod asfalta, brojni predmeti zapravo svjedoče o bujnom životu u gradu. Recimo, ovo je lijevo avers jednoga zlatnika, cara Honorija, koji je vladao do 423. godine, govorimo znači o početku 5. stoljeća, grad živi, naravno ona ranokršćanska faza tamo crkve funkcionira i kasnije u 6. stoljeću i praktički grad je nestao negdje najvjerojatnije u tom mračnom razdoblju između početka 7. i i kraja 8. stoljeća. Iz tog razdoblja praktički nam potpuno nedostaju nalazi, tu se nešto dogodilo, jednostavno izgleda da se stanovništvo iselilo iz grada, a preživjelo je to nekakav jak napad, jaku paljevinu koja čak može biti iz faze Gotsko-Bizanskog rata, znači iz prve polovice 6. stoljeća, kada je, jer ovo sve što govorimo o ovim lijepim nalazima iz Tarsatike, ti nalazi većinom pripadaju razdoblju kada više nema rimske države, već ovdje vlada kraljevstvo Ostrogota sa sjedištem i glavnim gradom u Raveni. Znači imamo s jedne strane kasno antičke nalaze, dok još rimska država postoji, kao što je ovaj zlatnik, kao što je ova klasična rimska lukovičasta kasnoantička fibula, to nije ista kao ona iz Principija, ali je srodna, i drugi nalazi koji zapravo pripadaju tom razdoblju, znači Sutona i raspada rimske države i formiranja novog velikog germanskog kraljevstva Ostrogota sa sjedištem u Raveni, koje znamo da su bili ovdje kod nas prisutni na području ovoga našega dijela provincije Dalmacije. Mi smo onda bili dio provincije Dalmacije. Naravno, numizmatičkih nalaza, sitnog novca, kao i danas ljudima je spadalo, to ima jako puno. Ne mogu sada govoriti pojedinačno o pojedinim tipovima i vladarima, to je znači tu je novac od polovice 3. stoljeća preko, ne znam, od Proba i sličnih vladara, tu je Aurelijan i tako dalje, pa sve do zadnjih rimskih careva, zapadnog rimskog carstva. Naravno, jako puno keramičkog materijala, kao što su ove lucerne, odnosno uljanice sa tim karakterističnim motivima iz radionica iz Sjeverne Afrike. Evo recimo, ovo je vrlo zanimljiva fragment uljanice sa prikazom lava, zatim desno dolje imate ženski lik u profilu, poznate su takve uljanice, nije ovo jedina na svijetu, to je štancana roba, serijski proizvedena, ali vrlo vrijedna i to su potpuno sačuvani komadi, znači tu ništa nije oštećeno. Vidite kako je gorjela, ne vidi se kako je bila u funkciji. Naravno, tu ima i drugih komada, recimo meni je zanimljiv ovaj komad sigilata, odnosno finog tanjura, također s Pavlinskog trga sa ovim prekrasnim reljefom lavlja glava na šapama, cijelo tijelo moralo je na tom tanjuru, to je bio veliki tanjur, moralo je vrlo lijepo izgledati. Naravno, osim u samom gradu, radi se i izvan grada. Posljednjih godina Talijani su počeli, lijevo je jedini danas koji možete vidjeti konzervirani dio klaustre, odnosno rimskog zida bedema na području Katarine, kojeg se i danas može vidjeti, nije ovako golov, nego je sad pod šikarom i šumom, i desno dijelovi na kojima sam ja radio, a prije mene pokojna Radmana Matejić 60. godina, područje granica katastarskih općina Studena i Jelenje na području Presike, odnosno zaleđa općine Klana i zaleđa općine Jelenje na Grobniku. Posljednjih godina, osim u gradu, rade se velika istraživanja na gradivni solidnu Kostreni, gdje smo uz taj jedan projekt uspjeli konzervirati i prezentirati javnosti ostatke gotovo 200 metara dugog obrambenog bedenskog pojasa, koji samo s ove pristupačnije strane brijega zapravo je bio izgrađen u kasnoj antici sa 4 kule, i tamo vidite lijevo kako su te kule izgledale tijekom kopanja. Zidovi su bili sačuvani negdje do 1,50 m, 1,60 m visine, znači vrlo visoko, i praktički na toj visini su danas i konzervirani. Tipično za kasno antička rehogijalna područja, odnosno mjesta zbjegova
u kasnoj antici, vrlo malo pokretnog materijala, znači nakon ja na solidno radim 14 godina i još nisam pronašao nijedan rimski ili kasno rimski novčić. Ne. Naravno, nalaza ima stalno. Kolega Bistrović je sada gore, u drugoj zgradi, ali ovo je bilo recimo u doba korone, radnici popravljaju krov crkve Marijina Uznesenja, Duoma i onaj na zabatu svetišta, to su radnici od Branka Orbanića, ne? Onaj zaključna kamena kugla koja nosi željezni križ, ta kugla je bila temeljena na ovom malom bloku. Sad taj blok treba zapravo izlizan kamen, sivac, naša grota, bezvezna riječka, nismo mi Istrani, imamo loš kamen. Kad se taj kamen okrene, koliko god je to izlizano, to je jasno, to su dupini kojima su povezani krajevi repova i imate ovaj trozubac, znači simbol Tritona ili Posejdona, kako hoćete, boga mora. To je tipično kamenje koje zapravo služi kao, to je međašno kamenje, 4 komada, koje ograničava grobnu parcelu nekog imućnog tarsatičkog građanina iz razdoblja rane antike. Znači, pa sad možda onaj notarije Vetidijan sa početka priče je bio, a kako iz natpisa stoji da je njegova grobna parcela bila parcela, čije je teren zapravo platila i spomenik napravila općina municipi riječki za zasluge, možda upravo i taj komad pripada toj jednoj cjelini takvog jednoga grobnoga memorijalnoga spomenika. Naravno, to ovako izgleda bez veze, međutim, kažem, vrlo dragocjeni nalaz koji je to iznikao praktički slučajno, cijelo vrijeme nam je bio pred nosom na krovu naše najbolje, najpoznatije gradske crkve. I to je to za ovo, ja sam malo, ne znam koliko je... 18:36. Pa ja sam previše ubrzao, dobro, sam bio u strahu da ne zakasnim, da. I naravno ono što imat ću za nekoliko dana prezentaciju u dječjoj kući, vezano na temu kopanja i arheologije, pa onda jedan dio te priče bit će i popularizacija antike na našem području. Nažalost, kažem, to se događa uvijek kad postoji nekakav europski projekt i europski novci, tako da ovo je zgodno jer rimski vojnici, inače iz Slovenije, u Klani, na rimskom zidu, konzultiraju mobitel i gledaju kakvo je stanje utakmice, ali dobro, to je život, ne, tako da, eto. Hvala vam, imamo još 5 minuta, možete nešto i pitati, čini mi se. Ako koga nešto zanima, ako ne, bište čao. Na onim mozaicima, ja sam primijetio neka Davidova zvijezda. Da. Ima Ima ono što bi zvali Božjim okom, imate neću sad govoriti da ima znakova koji imaju masoni u svojoj uporabi, a to vam je uobičajeni repertoar. Zašto? Porijeklo tih motiva je naravno Bliski istok, odnosno čak Srednji istok, da ne kažem, znači azijsko područje, znači današnja, ajmo reći, Perzija. Iz tog područja to dolazi, preko Male Azije, preko radionica na Bliskom istoku, dolaze kamo? Dolaze u Milano. Jer te majstore naručuje Ambroz Milanski, koji je živa figura, koja je povijesna osoba, i onda iz Milana se to širi sjevernom Italijom, dolazi do Akvileje. Akvileja, Istra, zapadna obala, Poreč, Pula. Sad, ali ima i drugi pravac preko Salone. Znači, istočno-jadranskom obalom. Ovi mozaici, u Rijeci konkretno, čak vrlo vjerojatno da bi, s obzirom na neke druge nalaze koje pripadaju opremi te crkve, vrlo oskudna kamena oprema u smislu kapitela, dijelova pluteja i tako dalje, to su komadi strašno fragmentarni, ali to više upućuje na izvorište iz Salone, odnosno manastirina kod Salone. Eto. Tako da tu imamo zapravo dva nekakva pravca kretanja, znači Milano, Akvileja, Trst, Poreč, Pula, Rijeka, ili istočno-jadranskom obalom, znači Salona, Zadar, Nin, vjerovatno, da, neću sad govoriti da imam identične skoro mozaike u Baški, recimo na Krku, pa onda to tako ide, onda to ima tu logiku. I sarkofag u Baški na Krku sa isto mladim dečkom
koji nije bio u juhi kao ovaj, ali je bio jedan bez ičeg isto, tako da eto. Znači Rijeka bila, jest i će biti multikulti, ja? Ne znam za rasnu pripadnost ove gospode, ali vrlo vjerovatno je bilo dosta škurih likova u to doba. Barem onih koje danas znamo pod imenom Berbera, ne autohtonih naroda Sjeverne Afrike. Ne mislim na Arape, naravno. Eto, ja vam se zahvaljujem.